trenutak prije nego što sudbina odluči. Kada Buda puca, svako srce kuca, za naša drpoti, umor usno poraci. Nevjerovatna akcija, brz i moćan. Internet koji pomjera granice. Uz najtraženiji TV sadržaj, izaberi E.ON paket i uživaj prvih 6 mjeseci samo za po 14,90 eura, a uz full paket dobijaš i HBO Premium 12 mjeseci promotivno. Jesi li spreman? Telemach. Sanjati znači biti u pokretu, u potrazi za novim mjestima, susretima koji ostanu tajne ili postanu priča za cijeli život. Živjeti punim plućima. Spojiti lijepo i korisno. Posao i zadovoljstvo. Prijateljstvo i ljubav. A sve počinje od snova. I svi počeci su u tvojim rukama. Hotel Ramada. Mjesto u koje ćeš se odmah zaljubiti. Uzbuđenja i mogućnosti. Igraj Blackjack. Meridian Online Casino. Kada Buda puca, svako srce puca, za naš vatr poti. Kada Buda puca, svako srce puca, za naš vatr poti. Umor usno poraci. Nevjerovatna akcija, brz i moćan. Internet koji pomjera granice. Uz najtraženiji TV sadržaj, izaberi E.ON paket i uživaj prvih 6 mjeseci samo za po 14,90 eura, a uz full paket dobijaš i HBO Premium 12 mjeseci promotivno. Jesi li spreman? Telemach. Sanjati znači biti u pokretu, u potrazi za novim mjestima, susretima koji ostanu tajne ili postanu priča za cijel život. Živjeti punim plućima. Spojiti lijepo i korisno. Posao i zadovoljstvo. Prijateljstvo i ljubav. A sve počinje od snova. I svi počeci su u tvojim rukama. Hotel Ramada. Mjesto u koje ćeš se odmah zaljubiti. Thank you.
što sudbina odluči ishod tvoje oklade, je trenutak čistog uzbuđenja i mogućnosti. Igraj Blackjack. Meridian Online Casino. Kada Buda puca, svako srce puca, za naš vaterpolo tim. Kada Buda puca, svako srce kuca, za naš vaterpolo tim. Umoru smo prvaci. Nevjerovatna akcija, brz i moćan. Internet koji pomjera granice. Uz najtraženiji TV sadržaj, izaberi E.ON paket i uživaj prvih 6 mjeseci samo za po 14,90 eura, a uz full paket dobijaš i HBO Premium 12 mjeseci promotivno. Jesi li spreman? Telemach. Sanjati znači biti u pokretu, u potrazi za novim mjestima, susretima koji ostanu tajne ili postanu priča za cijel život. Živjeti punim plućima. Spojiti lijepo i korisno. Posao i zadovoljstvo. Prijateljstvo i ljubav. A sve počinje od snova. I svi počeci su u tvojim rukama. Hotel Ramada. Mjesto u koje ćeš se odmah zaljubiti. Uzbuđenja i mogućnosti. Igraj Blackjack. Meridian Online Casino. Kada Buda puca, svako srce puca, za naš vaterpolo tim. Kada Buda puca, svako srce puca, za naš vaterpolo tim. Umoru smo prvaci. Nevjerovatna akcija, brz i moćan. Internet koji pomjera granice. Uz najtraženiji TV sadržaj, izaberi E.ON paket i uživaj prvih 6 mjeseci samo za po 14,90 eura, a uz full paket dobijaš i HBO Premium 12 mjeseci promotivno. Jesi li spreman? Telemach. Sanjati znači biti u pokretu, u potrazi za novim mjestima, susretima koji ostanu tajne ili postanu priča za cijel život. Živjeti punim plućima. Spojiti lijepo i korisno. Posao i zadovoljstvo. Prijateljstvo i ljubav. A sve počinje od snova. I svi počeci su u tvojim rukama. Hotel Ramada. Mjestu u koje ćeš se odmah zaljubiti. Thank you.
sudbina odluči ishod tvoje oklade. Je trenutak čistog uzbuđenja i mogućnosti. Igraj Blackjack. Meridian Online Casino. Nevjerovatna akcija Prs i moćan. Internet koji pomjera granice. Uz najtraženiji TV sadržaj. Izaberi EON paket i uživaj prvih 6 mjeseci samo za po 14,90 eura. A uz full paket dobijaš i HBO Premium 12 mjeseci promotivno. Jesi li spreman? Telemach. Sanjati znači biti u pokretu, u potrazi za novim mjestima, susretima koji ostanu tajne ili postanu priča za cijel život. Živjeti punim plućima. Spojiti lijepo i korisno. Posao i zadovoljstvo. Prijateljstvo i ljubav. A sve počinje od snova. I svi počeci su u tvojim rukama. Hotel Ramada. Mjestu u koje ćeš se odmah zaljubiti. Najbolje su najbolje, crnomorske ajkule. Najbolje su nego što, za pobjedu dajte go, za pobjedu dajte go. Najbolje su najbolje, poštovani gledaoci MNE Sport televizije, dobrodošli na plivalište u Budvi gdje će se sastati formalno domaća ekipa Vaterpolo Akademije Kataro i Plivački Vaterpolo klub Budva Budvanska Rivijera. Ovo je prva utakmica dvomeča koji će riješiti poziciju broj 3 i poziciju broj 4 u kupu Crne Gore u seniorskoj konkurenciji. Obje ekipe su, što je sasvim donekle i očekivano, poražene od favorizovanih Jadrana i Primorca koji će se boriti za zlatno odličje. Ovdje će u narednim danima u ova dva dvomeča biti riješeno pitanje te laskave bronze. Uskoro će početi meč. Dužan sam vam sastave, usput ću vam ih saopštiti. Pliva se sada sa centra Kataru u svojim tradicionalnim bjelikšastim kapicama sa crvenkastim, odnosno bordo brojevima i detaljima. A na svom bazenu gostujuća ekipa Budve nastupa u teget garnituri svoje opreme. Kapiten Petar Četković sa brojem 11. Zatim Branko Franeta, jedan od najistaknutijih na prošloj utakmici koju je Budva odigrala za prestiž, ali jako dobro u novom. Puca Franeta, amortizuje to Bojan Paunović i ide prvi napad preko kapitena Dončića. Prvi napad za Kataro, naravno. Izgubljena lopta. Thank you.
Kovačević i Dragović kombinuju. Ide lopta u sredinu. Jako je ovo bilo teško za Nikolu Ivanovića. Hvata loptu. Odlični golman Vasilije Marinković i novi napad za Kataru. Igor Uskoković je sa brojem 3, zatim Marko Mršić. Neko ide napolje, to je bi trebalo da je Stefan. Da, Kovačević Stefan sa brojem 4. Napad Katara sa igračem više narednih 12 sekundi. Mršić pa Marković, Dončić, Marković, Mršić hoće li pucati, Mršić hoće pogađa stativu, nije imao sreće, ali kako mu se sada nije fino namjestila lopta u ruci. Kad kažem mu se, mislim na Igora Uskokovića, dobro mu se vratila, fino je bio pozicioniran. Ovo je bila dobra pozicija iz koje je Katar mogao do vođstva. Ide Andrija Korać. Borba, bit će isključenje. Biće isključenje, odlično je uspio da se postavi Nikola Ivanović. Prebrzo je šutirao Franeta Branko. Moglo je ovo možda još da se čeka. Opet je kompletan Kataro i novi napad za njih. Novi napad nakon kornera, odlična intervencija Vasilija Marinkovića, desnom rukom iz gornjeg ćoška na refleks, na klasu. Četković ide unutra za Ivanovića. Odličan centar Budve u prvih par minuta, Mekša. Drugo isključenje je izborio Blažo Mitrović kroz lijevo. Četković, desno je Franeta, pa Dragović nema u ovom dijelu utakmice Gige sa brojem 3 ljevorukog igrača u ekipi Budve. Ovo je Zicer koji mora da se iskoristi. Korać Andrija nakon odličnog pasa tamo sa desne strane. Timska igra na nivou. Vodi Budva 0-1 strijelac Andrija Korać. Kakav je ovo bio šut i kakav pogodak kapitena Željka Dončića, on može kvalitetom da napravi prevagu u ovome mekšu. Nagledali smo se u ovom čudnom formatu takmičenja završnice kupa brojnih golova ovoga igrača koji zaista ima nevjerovatan šut, ali nije njegov individualni učinak bio dovoljan da napravi prevagu u polufinalnim duelima i Kataro će se boriti za bronzu.